Voda je život i nije samo svijest o zaštiti okoline. Štediti s pitkom vodom znači štediti s novcem, a pritom čuvati okolinu. S uređajem za korištenje kišnice Revatek izabrali ste razumno rješenje za korištenje kišnice na vrtu kao i u kući, jer naše je opredjeljenje da proizvodimo proizvode visoke kvalitete te visoko postavljenim granicama koji oduševljavaju i osiguravaju jedinstveno i jednostavno korištenje kišnice. Od Revateka ćete uvijek dobiti sistem koji odgovara vašim potrebama, ne samo rezervoar i pumpu, nego kompletno postrojenje za korištenje kišnice na vrtu i u kući iz jedne ruke. Naši uređaji izrađuju se na jednom od najmodernijih rotacijskih uređaja na svijetu, bez spojeva i u jednom dijelu. Sigurnije i stabilnije od toga ne može biti. Kod kupnje pitajte za rezervoare koji su 100% izrađeni u jednom komadu, jer su vezni spojevi slabe točke koje mogu prouzročiti vodopropusnost. Kao najveći proizvođač PE rezervoara za kišnicu i otpadne vode, koje proizvodimo isključivo u Njemačkoj, možemo vas uvjeriti sa odličnim omjerom kvaliteta-cijena. Dajemo 15 ili 20 godina garancije na sve podzemne rezervoare. Profitirajte od pravih inovacija, veće produktivnosti i servisa. Profitirajte od Revateka. Kroz ovo predstavljanje ćemo vam prikazati pregled naših proizvoda, kazati vam što u stvarnosti trebate i na što morate paziti kod kupnje uređaja za korištenje kišnice.